Dobar večer, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dana. Tragedija u Lici. Prilikom razminiranja poginulo dvoje pirotehničara. Mine u Ličko-senjskoj županiji od 98. odnijele 23 života. Gost Dnevnika bit će Neven Karas iz Ravnateljstva civilne zaštite. Evo što još donosimo u emisiji. Premijer se po prvi put u mandatu brani od opoziva u Saboru. Oporba mu navodi 5 krimena zbog kojeg traže odlazak. Ukrajinci godišnjicu agresije obilježili prigodnom novčanicom. Hrvatska se sutra dizanjem zastava solidarizira s napadnutom državom. Trgovci najavili poskupljenja 1. ožujka. Vlada odgovara rezanjem subvencija za struju od 1. travnja. Konačni prijedlog zakona o trgovini. Od 1. srpnja samo 16 radnih nedjelja, svih ostalih i blagdanima prodavonice će biti zatvorene. Dejan Lovren se oprostio od Vatrenih i otišao u reprezentativnu mirovinu, a Dalić dirljivim riječima se oprostio od njega. Tragedija u Lici. Dvije su osobe poginule prilikom razminiravanja u mjestu Čanak na dijelu Vrlec-Skokovi. Policijska uprava Ličko-senjska zaprimila je dojavu o nesreći u tom mjestu nedaleko Korenice u 13 sati i 18 minuta. Jedna je osoba smrtno stradala na licu mjesta, dok je druga preminula na putu prema bolnici. Od 1998. do danas u Ličko-senjskoj županiji od mina su poginule 23 osobe. Do sada je razminirano ukupno 130 kvadratnih kilometara, na što je potrošeno oko 1,19 milijuna kuna. Idemo sada uživo na teren. Čeka nas Nikolina Matošević. Nikolina, traje li očevid? Koje su posljednje informacije koje imaš o ovoj tragediji? Pa evo, policija nas je zapravo zaustavila ovdje 10 km prije mjesta Čanak. Zatvorili su cestu zbog same nesreće koja se dogodila. Što se tiče samog očevida, to je ono zapravo što bi trebalo slijediti. Trebale bi se i otkriti i okolnosti samog stradavanja i detalji. Dakle, na terenu je i policija, na terenu su i istražitelji, ali i pirotehničari, jer zapravo do očevida ne može doći dokad se ne razminira taj određeni dio. Riječ je o dvije osobe, jedna je preminula, poginula na mjestu događaja, za drugu su se pokušali u kolima hitne pomoći zapravo boriti za život, reanimirati je dok su je vozili do bolnice, do Gospića. No, zbog preteških ozljeda zapravo osoba je na samom putu do bolnice preminula. Kontaktirali smo i tvrtku koju su radile dvije osobe. Oni kažu da zapravo sada nemaju puno informacija o samoj nesreći, kažu da izražavaju sućut obitelji i da će zapravo više toga moći reći nakon samog očevida. Nikša Bogdanić iz Hrvatskog centra za razminiravanje rekao je da se na ovom području zapravo već godinama radi na uklanjanju mina. Od 1998. do danas uklonjeno je, odnosno razminirano je 130 km kvadratnih. Lani 2022. razminirano je 8,4 km kvadratnih, a neki plan za 2023. za ovu godinu je 12,5. Što se tiče iz županije, kažu poljoprivrednih zemljišta, ona su čista, ona su razminirana, treba još ukloniti mine sa 78 km kvadratnih šumskog područja. I to su zapravo one informacije kojima trenutno raspolažemo, koje trenutno imamo. Više će se, naravno, ono što kaže policija, zapravo znati nakon samog očevida. Hvala ti, Nikolina. Nikolina Matošević javila se uživo iz Ličko-senjske županije. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije donosim. Ukrajinci godišnjicu agresije obilježili prigodnom novčanicom. Hrvatska se sutra dizanjem zastava solidarizira s napadnutom državom. Prvi put od kada je sjeo u premijerski stolac, Andrej Plenković u Saboru se suočio sa zahtjevom za opozivom. Slala je oporba ovih godina mnogobrojne zahtjeve za opozivom njegovih ministara kao interpelacija, koje su sve redom odbijane, a na ovaj korak su se predvođeni Domovinskim pokretom odlučili, jer kažu vrijeme je da sada iz vlade ode i sam Plenković.
Koalicija čvrsta kao armirani beton, samouvjereno je Plenković došetao u Sabor, no fokus premijera odvukao je Gordan Jandroković kojeg su zasmetale optužbe za korupciju. Vi mene klevećete. Vi uništavate demokratski poredak u Hrvatskoj jer blokirate rad Sabora i time štitite korupciju hrvatske vlade. Ali vi se možete popeti na trepavice. Kolegice Krišto, sada dobivate lijepo opomenu. Sjedite. Ja dobijem opomenu. Vi ste me pitali, ja vam odgovaram. Izvolite sjesti. Možete se popeti na trepavice, ali uvest ćemo reda u Hrvatskoj. Dobivate drugu opomenu. A onda je sve eskaliralo. Vi ovdje sa mnom polemizirate, ne dopuštate da vam odgovorim. Kad ste me pitali, dali ste me dvije opomene. Ovdje argumentaciju. Kome da vas prijavim? Dobro korumpiranom. Premijer je svo to vrijeme mirno sjedio i promatrao svađu. Unizili ste vlastitog šefa jer ste makli fokus s rasprave o njemu na raspravu o samome sebi i ne znam kako će vam on to moći oprostiti. Opoziv se traži zbog svega, od afere JANAF, izvlačenja milijarde iz INA-e, sisačke rafinerije, spore obnove, zdravstvene reforme do afere SMS. Vi ste, gospodine predsjedniče, stvorili koruptivno ozračje do sad neviđenih razina koje po zatrovanosti i štetnosti po Hrvatsku državu i društvo nadmašuje period vladavine Ive Sanadera za kojeg sam mislio da ga je nemoguće ponoviti, a kamoli nadmašiti. A bili bismo zadnje ništarije kada kao oporba ne bi prozvali ovakvog premijera čiji najbliži suradnici namještaju poslove u dopisivanju, trguju utjecajem, a u njegovom uredu se predstavlja sporni softver zbog koje se progoni Gabrijelu Žalac. Najvjerniji Plenkovićev zaštitnik Hrvoje Zekanović oštro je uzvratio Peđi Grbinu. Svakoga dana u medijima možemo čitati o novoj aferi, o novoj priči. Sve vode prema uredu famoznog AP. Od softvera, od INE, od SMS poruka. Ključna afera koja muči SDP i ugrožava i onemogućava ujedinjenje ljevice je GP, Peđa Grbin. Dakle, Peđa, 50.000 kuna si uzeo neovlašteno iz državnog proračuna ili da pojednostavnimo, gdje su pare? Oporba je napadala, no i vladajući su bili uigrani. Ja mogu recimo skroz vizualizirati vas, kolegu generala Sačića, kolegu recimo Hasanbegovića, ruku pod ruku sa, evo, s kolegicom Ušom Raukar, s kolegicom Benčić i recimo sa Peđom Grbinom na recimo prosvjedu za ženska prava. Ja sam apsolutno tu mogu vidjeti, sve zajedno, da idete ruku pod ruku, ja vam čestitam na tome. Ja mislim da ću ja dobiti opomenu, 238. Kolega Paviću, ovi svi koji ste nabrojali rukom pod ruku, da stanu rukom pod ruku, obnovili bi barem 7 kuća na Baniji i bili uspješniji od vas sa 6. Hvala. Članak 238. Omalovažavanje saborskih zastupnika, a najviše omalovažavanje premijera koji nas je ovdje počastio svojim prisustvom. Znate da premijer ne voli da se pitanja čitaju s papira i ja vas molim da poštujete standarde koje on u ovom domu nametnuo. Biće ovo još jedna dugačka rasprava bez ikakve šanse za uspjeh oporbe. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Idemo sada i uživo do Hrvatskog sabora, ondje je Ivan Hrstić. Ivane, traje li još ova rasprava, što kažu zastupnici, a što pak premijer? Da, rasprava, ako se to uopće može tako nazvati, traje ping-pong, sasvim uobičajeni scenarij za ovakva događanja, nema nikakvog odstupanja. Ivan Penava kao predstavnik predlagatelja je već tu 2 sata za govornicom, slijede serije pitanja oporbe, zatim vladajućih koji pokušavaju njemu oponirati. Predstavnici oporbe naravno šalju mu prijateljska pitanja kako bi mu servirali mogućnost da on dopuni ovu inicijativu, dodatno je obrazloži, dok HDZ-evci pokušavaju to na neki način minirati, njega prikazati kao korumpiranog, nabaciti mu pitanja koja su vezana uz njega, govore o tome kako je on nešto zaradio, kako je kupio ovo ili ono, ali on nije do tih pitanja ne odgovara, odnosno na sva ta pitanja kaže da to nije tema, ne dopuštajući na to da dođe do bilo kakve diverzije u onome što je zapravo njima ovdje cilj, da raspravljaju o premijeru. Zapravo rasprave o samom premijeru uopće do sada nije bilo, više to bi nalikovalo na uobičajeno pljuskanje mi, vi i oni i
ništa sadržano se tu nije moglo čuti. Vjerojatno će u nastavku kad Plenković konačno dobije priliku govoriti, doći do vrhunca svega ovoga i podići se još dodatno temperatura, ali teško da će to izgledati bitno drugačije od nekog malo uspješnijeg aktualca u Saboru. A ni oni sami, naravno, u oporbi nemaju neka velika očekivanja. Obično glasanja o tome završe tako da najveći dio onih koji su bili za opoziv ministra ili ovaj put konačno prvi put u glavu premijera uopće se ne pojave u sabornici i uopće se zapravo ne zna koliko je inicijativa skupila glasova. Teško da će ovaj put biti bitno drugačije. Ono što je zapravo bitno predlagateljima ipak je da ih što više gledatelja i budućih birača prati kako bi ipak zaradili poneki bod, a to je naravno ono što oporba inače u ovakvim trenucima radi, to je zapravo njezin opis njezinog posla, pokušati zagorčati život vladajućima, čak i u tim trenucima kad oni zamišljaju da je vrijeme za proslavu trijumfa, kao što je to recimo bila Plenkovićeva godina isporuke. Hvala ti, Ivane. Ivan Hrstić prati u Saboru raspravu o opozivu premijera Andreja Plenkovića. A u istom tom Saboru bila je održana i minuta šutnje za poginule pirotehničare u Lici, o čemu smo izvijestili na početku dnevnika. Vraćamo se toj temi jer nas u ravnateljstvu civilne zaštite čeka Neven Karas, zadužen za razminiranje. Dobro večer, dobrodošli gospodine Karas. Recite nam odmah na početku koje su vaše informacije o ovoj tragediji poslijepodne u Lici. Dobro večer i vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Dopustite mi da najprije u ime Ministarstva unutarnjih poslova i u ime svojih kolegica i kolega iz Ravnateljstva civilne zaštite izrazim sućut obiteljima poginulih pirotehničarima kao i svim pirotehničarima i cijeloj protuminskoj zajednici Republike Hrvatske. Evo, za sad još uvijek kriminalističko istraživanje je u tijeku, ali ono što možemo reći, znači, sigurno da je jedan pirotehničar preminuo odmah po stradavanju, dok je drugi preminuo na putu do bolnice. Ostale podatke za sada, dok se ne završi kriminalističko istraživanje, ne bismo izlazili van s njima. Kažete sada u ovoj poruci sućuti, spominjete i kolege pirotehničare, ovakve tragedije kako utječu na daljnji rad onda ljudi koji svakodnevno riskiraju život prilikom razminiranja? Čujte, svakako da utječu i na one pirotehničare koji su bili najbliže kolegama koji su poginuli, ali i na cijelu protuminsku zajednicu, vrlo negativno, vrlo stresno i u većini slučaja je potrebno nekoliko dana da ljudi dođu k sebi, da budu spremni ponovo obavljati ove teške i odgovorne poslove. Je li u tome slučaju osigurana onda je psihološka pomoć kome treba? Naravno, pogotovo njihove tvrtke vode brigu isto tako o njima, ali evo, htio bih napomenuti ovom prilikom da, nažalost, evo, s ovim današnjim stradavanjem od 1996. godine, ovo je već 40 pirotehničara koji su izgubili život prilikom razminiranja Republike Hrvatske. Da, zaista crne brojke, kao i brojke koje smo čuli, da od 98. Do sada je 23 su žrtve na području Ličko-senjske županije. To nisu samo pirotehničari, nego i civili koji su stradali od minskih polja. Da, ako gledamo od početka 1996. godine, od kad se na području Republike Hrvatske bavimo humanitarnim razminiranjem, ono protuminskim djelovanjem, nažalost 610 je stradalih osoba na području cijele Hrvatske, od kojih je 207 smrtno. Recimo nešto baš o Ličko-senjskoj županiji u kojoj se ovo dogodilo, u kojoj mjeri je ona razminirana, koliko je još toga preostalo za napraviti, onda nam dajte i podatke i za cijelu Hrvatsku. Evo, što se tiče Ličko-senjske županije, ona je najzagađenija županija. Trenutno još više od 73 km kvadratni, dakle gotovo pola
minski sumnjivog prostora se nalazi na području Ličko-senjske županije i najveći dio poslova koji se trenutno obavlja se obavlja na području Ličko-senjske županije. Što se tiče područja cijele Republike Hrvatske, trenutno je još nešto više od 148 km kvadratnih minski sumnjivog područja, ali evo vjereni smo da zahvaljujući sredstvima Europske unije i sredstvima državnog proračuna s kapacitetima i iskustvom naših pirotehničara, da ćemo sve to očistiti do 1. ožujka 2026. godine. To su nešto ubrzani rokovi od onih prvobitnih procjena, isto kao što su svojedobno bili i nešto kraći rokovi nego što smo dočekali ovo vrijeme kada još uvijek imamo zagađena područja minama. Ne, nisu ubrzani rokovi, već dva puta je rok produžen. Znači dva puta smo tražili produžetak temeljem Otavske konvencije i ovo smo zatražili prije 5 godina i evo sada mislim da možemo s velikom vjerojatnošću reći, s obzirom da smo ušli i u Europsku uniju i da u znatnoj mjeri koristimo sredstva europskih fondova, da je ovo realan rok i da ćemo doista do 1. ožujka 2026. razminirati cjelokupno područje Republike Hrvatske i da više nećemo trebati tražiti produžetak roka. Kad je to počelo 96. je se moglo misliti da će to toliko trajati, dakle onda praktički 30 godina? Pazite, teško je to predvidjeti. Kad je to počelo, kad se vratimo na 1998. godinu, kad je osnovan Hrvatski centar za razminiranje i kad je nadležnost razminiranja prešla u stvari samostalno pod Republiku Hrvatsku, prvobitne procjene UN-a su bile da je minski sumnjivo 13.000 km kvadratnih. A vidite da smo danas na nešto više od 148 km kvadratnih, onda možete misliti koliko je u ovom razdoblju učinjeno i da je u ono vrijeme uopće bilo teško predvidjeti kad bi to moglo biti gotovo. I vratimo se na kraj ovog razgovora na ovu tragediju. Očevid postali procjene koliko će trajati i koliko uopće prilikom ovakvih tragedija, s obzirom na to da se radi o minskom polju, onda to jest komplicirano. Pazite, uvijek je kompliciranije kad se radi o minskom polju ili minski sumnjivom području nego na nekom drugom području. A koliko će trajati očevid i kriminalističko istraživanje ovisi o kolegama iz policijske uprave koji su na terenu koji se time bave, tako da evo, ne bih mogao u njihovo ime reći kad će biti gotovo. Dobro, gospodine Karas, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika N1. Hvala i vama. Sutra će biti točno godinu dana od početka ruske invazije na Ukrajinu. Iako su se UN-u tražila rješenja za sveobuhvatni trajni mir, borbe i dalje ne jenjavaju. Ukrajincima stiže još pomoći u naoružanju od europskih zemalja, a oni poručuju da im trebaju borbeni zrakoplovi. S druge strane, Vladimir Putin slavi Dan branitelja domovine, najavio je još jače naoružavanje, posebice s nuklearnim oružjem. Ukrajinski vojnici koji podižu svoju zastavu na jednoj strani, a na drugoj zavezane ruke kao referenca na ruske zločine. Tako izgleda nova novčanica od 20 hrivnji kojim se obilježava godina dana rata. Protivom cijelog roku Ukrajinci usvjedomali svoju silu, svoju značenost, svoju zdatnost ne lише protistojati, ali перемогти. A borbe u Ukrajini i dalje traju. Nova pomoć u naoružanju stiže iz Španjolske, čiji je premijer posjetio Kijev. Za enviar 6 Leopard 2 A4, nuestra intención es durante las próximas semanas y meses ver si podemos escalar a un total de 10, es decir, pasar de 6 a 10, y evidentemente también ayudar a los soldados ucranianos a formarse en el uso y en el manejo. Što se tiče zračnih snaga koje Zelenski tražio, Sanchez je odgovorio da će morati o tome razgovarati sa ostalim saveznicima. A upitan za kineski mirovni plan, Zelenski odgovara kako bi bilo poželjno da se sastanu kineski i ukrajinski predstavnici. U cijelom, te što Kitaj počav govoriti pro Ukrajinu i pišli jaki signali, u cijelom, ja važaju što je duže nepogano. Dla nas važljivo, što bi vsi države bažno bili na našoj strani, na strani spravo
справедливості, але тим не менш те, що Китай про це вже говорить, це вже якісь перші кроки, це дуже непогано. І Фінська шалє 3 танка «Леопард-2» у Україну у склопу нового обрамбеного пакета помочі вріднок 160 мільйона євро. А након што је уторак суспендирао споразум о контроли нуклеарног наоружања с САД-ом, руски председник Владимир Путин најављује ново наоружавање своје војске, поручујући да ће задржати фокус на јачање нуклеарних снага. Повишене внимание, как и раньше, уделим укреплению ядерной триады. Продолжим серийное производство гиперзвуковых комплексов воздушного базирования «Кинжал» и начнем массовые поставки гиперзвуковых ракет морского базирования «Циркон». Истодобно у Нью-Йорку посебна сjednica Обче скупштине УНа. Украинский министр ванских послова обтужио је руску страну за починјење геноцида, а руски велепосланик у Уједињеним народима рекао је на сjednici да Запад планира раскомадати и уништити његову земљу. We want fighter jets, we want everything that we need to win. And I will dare to say that probably Josep shares this vision because he has done personally a lot to build this consensus in the European Union. Kuleba je predstavio rezoluciju kojom poziva na mir i povlačenje Moskve. Očekuje se da će skupština velikom većinom usvojiti rezoluciju. A glavni tajnik Ujedinjenih naroda naglasio je kako je ruska invazija kršenje povelje UN-a i međunarodnog prava. The position of the United Nations is unequivocal. We are committed to the sovereignty, independence, unity and territorial integrity of Ukraine within its internationally recognized borders. I dok se čeka mir, milijuni Ukrajinaca su napustili svoje domove. Jedan od njih je i ovaj 14-godišnjak koji se sada već dobro integrirao u njemačko društvo. Ich bin schon in Deutschland gewöhnt. Ist so wie zweite Heimat jetzt bei mir und ich will in Deutschland meine ganze Leben bleiben. A normalan život u Ukrajinu očito se neće vratiti brzo. Tina Kosor Giljević, N1. I Hrvatska će sutra obilježiti prvu godišnjicu ruske invazije na Ukrajinu i to isticanjem ukrajinske zastave odlučila je vlada na današnjoj sjednici. Premijer Andrej Plenković rekao je da je Rusija invazijom na Ukrajinu nastavila ono što je započela 2014. Te rekao da je Hrvatska pomagala toj državi politički, diplomatski, financijski, humanitarno i vojno. I to ćemo činiti i dalje sa punom solidarnošću i uvjerenjem da radimo ispravne korake u svakom trenutku u proteklih 12 mjeseci, a tako će biti i u budućnosti i bilateralno i u okviru međunarodnih organizacija. U želji za potvrđivanjem solidarnosti Hrvatske s narodom Ukrajine u borbi protiv agresije, godišnjica agresije na Ukrajinu obilježit će se isticanjem zastave Ukrajine na dan 24. veljače 2023. godine. Stoga se predlaže donošenje zaključka vlade o isticanju zastave Ukrajine, o kojem će Ministarstvo pravosuđa i uprave izvijestiti sva tijela državne uprave. Hrvatska je u godinu dana primila više od 22.000 izbjeglica iz Ukrajine. Mnogi su i dalje u organiziranom smještaju, dok su drugi u iznajmljenim privatnim stanovima i kućama. U Splitu smo posjetili Ukrajince u hotelu Zagreb. Vijest o ratu u svojoj domovini Liz je prošle godine dočekala u Splitu na jedriličarskom natjecanju. Od tada je ovaj splitski hotel njen drugi dom. Plan to just train in here and come back to home, but we stay here and live in here in Croatia in Split. Not angry, I'm not sad, I don't have emotions, like it's like empty. Tri put se vraćala u rodni Kijev da vidi roditelje, no zbog straha od bombardiranja odlučila se do daljnjeg ostati ovdje. It's very scared because it for me it was first time and I think my mom helped me. Osim Liz, ovaj je hotel trenutno dom za 138 ukrajinskih izbjeglica. Smještaj je osiguralo Ravnateljstvo civilne zaštite. U postupku zaštite, privremene zaštite imamo 211 osoba koje se nalaze u 74 privatna smještaja. U privatnom smještaju su i ove tri prijateljice sa svojim obiteljima. Oksana je zbog sina prije godinu dana stigla u Split. On sve zna, sve razumije i puno pita je li mi će biti živi kada mi vratimo se u Ukrajinu. Njegov tata je trenutno na bojištu. Želja ovog dječaka i njegove majke samo je jedna.
Mi sve čekajmo kada me možemo vratiti se jako obitelj ovdje i to teško biti u Splitu. Jako lijepo ovdje, ali naša obitelj sve u Ukrajini i mi želimo biti zajedno s našim obiteljem. S obitelji je do prije godinu dana idilično živjela i ova majka dvoje djece. Starijem je sinu pripremila iznenađenje za rođendan, no pamtit će ga kao najgori dan u životu. 23. večerom mi sjeli u vlak koji ide u zapadnu Ukrajinu jer on voljel skijati. I 24. ujutro, kada smo dolazili u Ivano-Frankivsk, bilo puno sireni, puno bombi na aeroport i to je bila, ja ne mogla razumjeti što je to. Da lakše predbrode teška vremena, tu je i pomoć Crvenog križa, paketi hrane i higijene, ali i psihosocijalna pomoć. Do sada je kroz područje grada Splita prošlo oko 800 ljudi u privatnom smještaju i 260 osoba u hotelu Dujlovo, s tim da moram napomenuti da su to samo osobe koje su se javile u Crvenom križu i zatražile neki oblik pomoći. Prema podacima Crvenog križa, pomoć je zatražilo više od 15.000 ukrajinskih izbjeglica. Za više od 24.000 njih pružena je psihosocijalna pomoć, a podijeljeno je i materijalne pomoći u vrijednosti od oko 988.000 eura. Ukupna pomoć Hrvatske Ukrajini prešla je 160 milijuna eura. Prihvatili smo više od 22.000 ukrajinskih izbjeglica u Hrvatskoj, pružili smo i smještaj, hranu, mogućnost obrazovanja, pristup tržištu rada, potpunu zdravstvenu zaštitu. I oni su im na tome zahvalni. Hrvatska, puno dobre ljude, puno zahvaljujemo sve ljude koji im pomoći. Ruku pomoći od početka imaju i od počasnog konzula Ukrajine u Splitu. Smjestili smo od Splita, Zagreba, Osijeka. Puno smo na tome radili, dosta ih se isto, kad se ovo prije nekoliko mjeseci smirilo, dosta ih se vratilo. Bilo u Ukrajinu, sad se opet vratilo nakon ove eskalacije sukoba, tako da nažalost, evo, svjedoci ste, ne znamo sami što će biti sutra. Ne znaju to ni ove tri prijateljice, no u svakom zlu nešto i dobro. Julijin je plan ostati u Splitu jer je njen 12-godišnji sin postao nogometaš Hajduka. Za mene, ako za mamu, to je najsretnije. A još bi bili sretni kad bi se mogli vratiti svom normalnom životu, onom u Ukrajini. Vesela Šegvić, N1 Split. Ostanite s nama u nastavku emisije Još donosimo. Konačni prijedlog zakona o trgovini od 1. srpnja samo 16 radnih nedjelja, svih ostalih i blagdanima prodavaonice će biti zatvorene. U prva 24 sata građani su uplatili 220 milijuna eura u državne obveznice, što znači da je u jednom danu već stigla petina iznosa koje je vlada zacrtala kao cilj, a to je milijarda eura. Ako znamo da građani na računima imaju 36 milijardi eura štednje, ne čudi što je dio njih novac odlučio preliti državi. O velikoj se zaradi tu ne može govoriti, ali manji je rizik, a i veća kamata. Jedni to vide kao patriotski čin, drugi državi ne vjeruju dovoljno da bi ulagali u obveznice koje izdaje. Ja, naravno. Jeste već odlučili koji iznos? 1000 eura. Zašto ste procijenili da je to dobra odluka? Pa treba podržavati ovu državu. Ja mislim da je to, kako bi se reklo, dužnost svakog građana. Hoću. Jeste odlučili koliko? 500. Ne, neću. Zašto? Nemam novaca. Pa ne znam, ne vjerujem tome, baš. Više volim ga držati kod kuće. No nekoliko je tisuća građana novac s računa ili iz čarape tijekom jučerašnjeg dana odnijelo u neku od 500 poslovnica i uložilo u državne obveznice. Prema podacima ministra financija u prvih 24 sata, dakle do 10 sati jutros, već do sada je prema njegovim riječima uplaćeno, odnosno iskazalo interes za ukupno 220 milijuna eura, dakle u samo 24 sata, što znači da je jako dobar odoziv naših sugrađana. Ministar financija očekuje da će sljedeći tjedan biti i veći, s obzirom da u ovom traju školski praznici, pa dio građana nije u zemlji.
a tko odluči može uplatiti najmanje 500 eura. Gornja granica nije određena, pa će neki i puno više. 100.000 eura ja imam neku štednju koju sam prije držao u mješovitim fondovima. Sad se ovdje pojavilo neki 3 još nešto posto, što mene sasvim zadovoljava s jedne strane. S druge strane, Hrvatska država je stabilna i bit će u ovim uvjetima stabilna naredne nekoliko godina po sadašnjoj situaciji. Tako da ti 3 nešto posto je jedan pristojan prinos za mene. U državne obveznice građani bi mogli uložiti dio novca kojim stoji na računima kao ušteđevina, a prošle godine to bilo gotovo 36 milijardi eura. Najviše ušteđevine po stanovniku je u Istarskoj županiji, prosječno 14.500 eura. Slijedi Zagreb gdje je prosjek 14.000 po stanovniku, dok je u Primorsko-goranskoj županiji to 1.000 manje. Najmanje se štedi na krajnjem istoku zemlje u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ciljna skupina su svi oni koji tradicionalno već godinama drže jako puno novca ili oročeno ili neoročeno na svojim tekućim računima ili kroz nekakvu štednju u bankama. Zapravo na taj način država želi njih povući, zainteresirati da ipak oni dobiju nekakav prinos koji je zamjetniji, a s druge strane da država počne razvijati taj neki domaći oblik refinanciranja svojih obveza. Rok dospijeća za obveznice je 2 godine. Ako ih odlučite prodati prije, nešto morate imati na umu. Ako je on obveznice kupio za 500 eura, a tamo negdje za godinu dana će on te obveznice prodati za 560 eura. 60 eura će njemu tada biti pod porezom na dohodak od kapitala, jer to je njegova zarada. Mora računati da neće moći, znači, svih tih 60 eura zadržati, nego da će dio, znači 10% plus prirez, otići državi. Tko je odlučio uložiti iz patriotskih ili investicijskih razloga, ima to vremena učiniti do 1. ožujka u 20 sati. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Gotovo 30.000 građana provjeravalo je cijene u 3 trgovačka lanca na aplikaciji Ministarstva gospodarstva, a ministar Davor Filipović najavljuje da će se popisivati cijene i u onim lancima koji su odbili poslati podatke, te će njih istodobno objaviti. U isto vrijeme stižu najave novog vala poskupljenja u trgovinama od 1. ožujka, pa se postavlja pitanje hoće li vlada produljiti ili izmijeniti subvencijske mjere kojima kontrolira cijene energenata koje prestaju vrijediti 31. ožujka. Pa zato vam govorim da ćemo te mjere kalibrirati. Kalibriranje. To je nova poruka vlade svima koji najavljuju poskupljenja, a kojima je država subvencionirala troškove energenata. Od 1. travnja vrijedit će nove mjere, a čini se da u vladi prevladava mišljenje da jeftiniji plin i struju ne bi trebali imati baš svi. Razmišljamo o svemu. Znači, mi ćemo sredinom 3. mjeseca zasigurno predstaviti okvire mjera koje će ići od 1. travnja ove godine i sigurno ćemo uzeti u obzir kako su se pojedinci ponašali cijelo ovo vrijeme. Ministar ne želi još o detaljima, no iz njegovog komentara najavljenih poskupljenja u trgovinama od 1. ožujka može se zaključiti tko bi mogao ostati bez subvencija. Mogli ste vidjeti da su se u javnosti pojavili upravo oni akteri koji su najavili poskupljenja, koji nisu ministarstvu dostavili podatke o kretanju cijena njihovih proizvoda, a istovremeno im nije problem uzeti novce od države, odnosno od novce od HEP-a kada govorimo o plaćanju struje. Da bi takvima trebalo ukinuti subvencije, smatra i čelnik nezavisnih sindikata. Svakom onom tko dobiva potporu iz javnog novca, iz državnog proračuna, treba uvjetovati takvu potporu na način da ako dobiva potporu, to se mora poznati u ublažavanju onih krajnjih cijena. No Sever nikako ne bi ukidao subvencije za građane ili uvodio imovinski cenzus. I jasno je da i uz pomoć upravo ovih dosadašnjih mjera se barem nekako preživljavalo. Činjenica je da ako bi se sad dopustilo da krenu prema gore i cijene energenata, posebice električne energije, plina, da bi to bio pomor u Hrvatskoj. Za razliku od sindikalista, zeleno-lijeva oporba ne misli da država treba jednako pomagati svima. Iz tog razloga smo tražili prošle godine još u lipnju da vlada zajedno sa Državnim zavodom za statistiku definira nekih 5 do 6 vrsta kućanstava koje su u najvećem riziku, prema njima definira socijalne transfere. Desna oporba zadržala bi subvencije i građanima i poduzetnicima. Pa mislim da će to biti nužno. Mislim da će to biti nužno ukoliko
ne bude dalje subvencije, bojim se da će inflacija otići u ogromne nesrazmjere, u visine, i onda će se to odraziti na cjelokupni standard svih građana. Mislim da jednostavno u ovom trenutku je još uvijek nužno subvencionirati dok god se sama situacija sa inflacijom na hrvatskom tržištu ne smiri. Da vlada nema stratešku politiku nego improvizira, misli ekonomist Ljubo Juršić, koji dodaje da za sada treba zadržati subvencije. Ova statistika da je preko 20% ljudi na granici siromaštva je snimana prije inflacije. Tako da ja vjerujem da je sada i 30% ljudi na granici siromaštva, i sad ako idemo na ti 30% koje je proizvela inflacija od prošle godine, ako pustimo inflaciju bez socijalnih mjera, bojim se da ćemo doći u tu socijalnu pa i političku krizu. A politička ili socijalna kriza svakako vladi nije u interesu godinu dana prije izbora. Za detalje novih mjera morat ćemo pričekati polovinu ožujka. Ilija Jandrić, N1 Zagreb. Još novosti iz Banskih dvora. Vlada je prelomila, donesen je konačni prijedlog zakona o trgovini kojim se zabranjuje rad trgovina, ali i pekarnica nedjeljom i blagdanima. Iznimka je to da trgovci imaju 16 dopuštenih neradnih nedjelja godišnje, odnosno radnih. Zakon bi trebao stupiti na snagu 1. srpnja. Do tadašnje radne nedjelje trgovcima se neće onda uračunavati u ovih dopuštenih radnih 16 nedjelja u ovoj godini, tako bi imali 11 neradnih nedjelja, time bi mogli odraditi turističku sezonu, a ostala bi im i mogućnost rada još oko božićnih i novogodišnjih blagdana. Na ovakve gužve ispred trgovina i pekarnica nedjeljom i blagdanom možete zaboraviti. To će prema konačnom prijedlogu zakona o trgovini biti moguće samo u 16 navrata godišnje, s time da će se bonus ove godine brojati od 1. srpnja kada stupi na snagu. Mislim da je to dobar balans i vjerujemo da će on pridonijeti i pravima radnika i obiteljskom životu, jednom kvalitetnom funkcioniranju svih u ovom novom režimu. Poanta ovoga zakona je omogućiti svakome da provede nedjelju sa svojom obitelji i da se pojača kvaliteta privatnog života. Nitko od trgovaca neće propasti zato što će nedjelja biti neradna. Maksimalni iznos radnih sati 118.000 trgovaca rasporedit će se od ponedjeljka do subote u trajanju od 90 sati. Novi uvjeti rada zahtijevat će prilagodbu za zaposlenike, a sigurno i za građane. Dio njih odlukom zadovoljan. Svaki pametan čovjek će prihvatiti da neko mora imati odmora. Jedan bar dan u tjednu bi trebali ljudi malo stati. Nije sve u kupovanju. Ovako humanije bi bilo da se ne radi. Ja niš njima ne vjerujem. Ja samo bi volila da ljudi budu sretni. Treba ostati ljudima prostor, odnosno obitelji, da ta nedjelja bude slobodna. Iz sindikata trgovine ističu kako će se odluka vlade pozitivno reflektirati na kvalitetu života trgovaca, te da se time rješava pitanje ravnoteže između privatnog i poslovnog života. Uvjeti rada će se drastično poboljšati, radnici će moći bolje pomiriti svoj privatni i poslovni život i oni to iščekuju. Puno nam je prodavačica reklo da je to čekaju cijeli radni vijek, a poslodavci ništa neće izgubiti, a to pokazuju neke dobre prakse pojedinih poslodavaca koji su već zatvorili trgovine nedjeljom. Poduzetnici i poslodavci su nezadovoljni. Zabrana će, kažu, izazvati više problema. Sve je to totalno nepotrebno i pogrešno i uopće ono tužno je da se mi sa takvim stvarima koje su totalno krive bavimo. Politika ide za jeftinim političkim poenima zato što se uskoro približavaju izbori. Zatvaranje trgovina u godini u kojoj nam prijeti recesija može negativno utjecati na zapošljavanje, rast plaća zaposlenika i potaknuti pad BDP-a. Zabrane nikada nisu dovele do razvoja tržišta ni pozitivnih utjecaja na tržište rada. Trgovine nedjeljom već ne rade u nekim zemljama Europske unije, poput Slovenije, Njemačke ili Austrije. Zato u sindikatu misle da za turizam neće biti problema. Statistika kaže nama najvećim dijelom dolaze turisti iz zemalja u kojima se nedjeljom ne radi. Slovenci, Njemci, Austrijanci, Poljaci, tamo se nedjeljom ne radi, tako da oni sigurno neće biti frustrirani ako dođu u Hrvatsku i da se nedjeljom budu trgovine zatvorene, možemo im pružiti sigurno druge sadržaje. Zakon ipak ima iznimke. Radit će prodajni objekti na željezničkim i autobusnim kolodvorima te zračnim lukama, bolnicama i hotelima, benzinske postaje, tržnice i sajmovi. Kiosci s distribucijom tiska moći će raditi od 7 do 13 sati, a pekare za koje se to predviđalo u prvoj verziji zakona ipak će biti zatvorene. Lucija Ptičar, N1 Zagreb.
Ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs najavio je da će uskoro raspisati javni poziv za 50 škola koje bi trebale sudjelovati u eksperimentalnoj primjeni cjelodnevne škole, izrazivši uvjerenje da će interes biti velik. Eksperimentalna faza trajat će 4 godine, a nakon analiza cjelodnevna škola išla bi u primjenu školske godine 2027-2028. Pri tom bi se morali osigurati svi potrebni uvjeti, a to uključuje i kuhinje i infrastrukturu. Učenici bi nakon cjelodnevne nastave išli kući bez domaćih zadaća. Učenici u okviru onog obaveznog dijela trajanja škole do otprilike 2-3 sata imati jedan strogo definirani period i prostor gdje će raditi dodatno na poboljšanju svojih znanja, kompetencija i utvrđivanju onoga što su učili. Dakle, ono što smo nekada ili do sada još uvijek škole primjenjuje, to je da vam daju domaću zadaću da kod kuće još jedanput ponovite ili napišete nešto kako biste utvrdili gradivo. To se sada prebacuje u školu. I ta širina tog dijela obuhvata rada sa učenicima može biti u grupama, može biti pojedinačno, mogu učitelji ponavljati određene lekcije koje misle da djeca nisu dovoljno dobro usvojila. Dakle, nakon toga djeca idu kući i nemaju domaćih zadaća. Nakon ekonomije i školstva, evo sada malo vijesti iz zdravstva. Nakon e-naručivanja, e-uputnice i e-recepta, Ministarstvo zdravstva najavilo je još u rujnu prošle godine novitet u svom procesu digitalizacije zdravstvenog sustava e-karton. On je tada, nakon 7 godina probnog rada, profunkcionirao za samo 25 bolnica u Hrvatskoj, a do kraja godine trebale su ga imati i ostale. Međutim, niti e-karton, niti mobilna aplikacija nisu zaživjeli kako je bilo planirano, što je nevjerojatno zaista. Kada će svi liječnici i pacijenti moći koristiti e-karton, saznala je naša Nataša Vidaković. Jedan klik i e-karton je tu. Sve najbitnije informacije o pacijentu u digitalnom obliku dostupne su liječnicima obiteljske medicine, od posjeta bolnici, nalaza do cijepljenja. Ovdje na primjeru vidimo da je ovaj pacijent, došao mi je nalaz biokemijskog laboratorija iz bolnice, evo vidite 22.2. Evo ovo je friški nalaz koji je došao iz bolnice. Od kad su se uvele e-uputnice i e-recepti, to je olakšalo i nama i pacijentima iz razloga što se smanjio broj tih nepotrebnih dolazaka samo po jedan papir. Među prvima koji su vidjeli kako e-karton funkcionira je inicijativa mladih liječnika. Kažu da je projekt dobar, ali sve predugo traje. Mladi kirurg je zbog nezadovoljstva zdravstvenim sustavom nedavno odselio u Englesku. Imaju nekakav sličan sustav, ne kao e-karton, ali isti je princip. Samo je stvarno ono što je ključno, da pacijent da dopuštenje pristupu tom njegovom spisu povijesti bolesti, da se uđe u sustav. To će biti zapravo i ovdje. Digitalizaciju pozdravljaju i pacijenti. Bilo bi dobro, ovako moram čekati za mreno oka već par godina. Ja nisam morao ići ponovo u Vinogradsku po nalaze, nisam morao ništa jer su mi tamo ovi, kako se ti zovu, što snimaju, rekli nalazi će vam biti pitan za koliko, kaže kod vaše doktorice, kaže s njom budite u kontaktu i to je to. Ljudi koji mogu biti zaboravni, recimo, pa zaborave nešto, on može vidjeti. Imam e-građana, već imam i koristim neke stvari preko e-građana i mislim da sasvim ok. Međutim, e-karton nije zaživio ni nakon 7 godina probnog rada. U Ministarstvu zdravstva kažu da je projekt u završnoj fazi i da ga od 63 bolnice u Hrvatskoj koriste 43. Jedna od njih je i zagrebački Sveti Duh. I vi u stvari kroz taj e-karton vrlo lako možete saznati njegovu trenutnu terapiju, cijeli tijek njegovog ranijeg liječenja, prethodne operacije, prethodne zahvate, tako da on sigurno pomaže u radu, posebno u hitnim stanjima. Bivši ministar zdravstva Darko Milinović kaže da je sve trebalo biti završeno još u lipnju 2012. zajedno s e-receptom, e-uputnicom i e-naručivanjem. Premijer Andrej Plenković kaže da smo danas 15. po razvoju u Europi. Tada smo bili 3. u Europi, nismo bili članica Europske unije i velim, kažem još jednom, osigurali 55 milijuna za taj projekt. Zašto on nije dalje zaživio? Što se desilo sa 35 milijuna kuna koji su bili osigurani za nastavak projekta, je na nekima drugima da odgovore, ali još jednom kažem, neoprostivo je da nakon takve revolucije informatizacije zdravstvenog sustava danas tapkamo na istom mjestu.
a tapka na mjestu i najavljivana mobilna aplikacija e-karton. Ona bi, kako doznajemo iz Ministarstva zdravstva, trebala biti dostupna liječnicima i građanima tijekom sljedećeg mjeseca. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Na aktualcu u Zagrebačkoj gradskoj skupštini gradonačelnik Tomislav Tomašević osvrnuo se na svoju jučerašnju izjavu u intervju u mreži TV o prijetnjama smrću, istaknuvši da ga takve prijetnje neće pokolebati. Iako ga je zastupnik Mosta Trpim Rigoloža optužio da se drastično promijenio zbog straha za vlastiti život. Pa nisam valjda mislio da biti na izvršnoj poziciji gradonačelnika glavnog grada i mijenjati stvari da neće nikad doći i do prijetnje smrću. Znači, jednostavno, na to sam bio spreman još i prije nego što se kandidirao za gradonačelnika. Meni je doista nevjerojatno da je to uopće vijest koja zanima javnost, jer nekako sam to podrazumijevao da je sasvim dio ovakvog posla. Ako pogledamo Tomislava Tomaševića prije izbora u predizbornoj kampanji i Tomislava Tomaševića danas, nakon što je postao gradonačelnik, onda vidimo da se radi o dvije posve različite osobe. To može biti i posljedica straha kod gradonačelnika Tomaševića, koji baš zbog tih prijetnji smrću je zapravo počeo provoditi posve drugačiju politiku od one politike koju je zagovarao i na kojem je dobio zapravo izbore u gradu Zagrebu. Datum idućeg ročišta na suđenju Hrvatima optuženima u Zambiji, prvog otkako je slučaj premješten s općinskog na viši sud, još nije poznat, doznaje se iz diplomatskih izvora. Osmero Hrvata pušteno je jučer iz zatvora i branit će se sa slobode pošto su ispunili sve tražene uvjete, uključujući regulaciju boravišta. Prevezeni su na tajnu lokaciju kao i prošli put. Sudski postupak premješten je u međuvremenu s općinskog na viši sud na Doli. Četiri hrvatska para ne smiju napustiti Zambiju, a rečeno im je i da im se ne preporuča napuštati privatni smještaj u kojemu će boraviti. Vrijeme je za vrijeme, još dva dana vrijeme će biti relativno toplo, ali sve nestabilnije. Tijekom vikenda dolazi značajnija promjena, u nedjelju nam se vraća zima. Više u prognozi Kristijana Božarova. Dobar večer, poštovani gledatelji. Danas sve više oblaka, polagano jačanje juga, a sve je to najava značajne promjene vremena koja nam dolazi krajem tjedna. Naime, vraća se zima. Još će petak i subota biti promjenjivi i topli uz daljnje jačanje južine i samo ponegdje malo kiše, ali ozbiljnu promjenu očekujemo u noći na nedjelju i tijekom nedjelje uz zimske uvjete. No prije toga, današnji dan prošao je uglavnom mirno, tek ponegdje uz malo slabe kišice, iako je oblaka nad našim dijelom Europe sve više. To je priprema terena za nadolazeću noć i sutrašnji dan, kada će oblaka i dalje biti dosta. Međutim, kiše malo ili ništa. Uglavnom bi se ona držala priobalja, dakle obalnog područja Jadrana i zaobalnog područja Dalmatinske zagore, te eventualno Like i Gorskog kotara. Veći dio središnje Hrvatske i Slavonije imat će uglavnom suhi petak, a moguća su i kraća sunčana razdoblja. Zbog južine ostaje toplo, tako da će i jutarnje temperature posvuda biti u plusu, uglavnom od 2 do 7, 8 stupnjeva unutrašnjosti uz slab vjetar južnih smjerova. Duž obali na otocima te brojke će biti oko desetke uz slabo i umjereno jugo. Dnevne vrijednosti još i sutra proljetne, u većem dijelu unutrašnjosti između 13 i 17, osobito na istoku zemlje, jačat će jugozapadni vjetar koji na sjeverozapadu može biti i vrlo jak. Također i u gorju. Na Jadranu će pak jačati jugo, koje u poslijepodnevnim i večernjim satima može imati jake udare, a sve uz temperature oko 15 celzijevih stupnjeva. Sljedećih dana zaista značajna promjena vremena, iz proljeća povratak u zimu, u subotu na oblačenje s kišom, sjevernim vjetrom i postupnim padom temperature, što će rezultirati snijegom u nedjelju u gotovo cijeloj unutrašnjosti, u gorju uz deblji snježni pokrivač, a tanji je moguć i u nizinama. Zatim nekoliko većinom oblačnih dana, oborina će biti sve manje, ali temperatura ostaje. Jača promjena vremena dogodit će se i na Jadranu, jačanje juga tijekom petka i subote, u subotu sve češća kiša, ali još uvijek toplo. U nedjelju okreće na buru, temperatura je u padu, nešto snijega može biti čak možda i uz obalu sjevernog Jadrana, pa i do Šibenika, kratkotrajno, ali glavnina oborina će biti u obliku kiše. I ovdje sve hladnije, sa smanjenjem oborina početkom novoga tjedna. Za kraj još jednom najava, ovaj hladan zrak postupno se preljeva prema Hrvatskoj, stići će nam glavninom u nedjelju kada se očekuje povratak zimskih uvjeta, osobito u unutrašnjosti Hrvatske, a i bura će na Jadranu stvarati ozbiljnije probleme.
Bilo je to sve u Dnevniku. Hvala vam što ste bili s nama. Naravno, sve informacije možete pronaći i na našem portalu N1 Info.hr, mobilnoj aplikaciji, društvenim mrežama. Ostanite uz naš program, pogledajte Newsnight u 20 sati. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1, a mi se vidimo sutra u N1 studiju uživo u 10.